Evo nas na mjestu, možda najbližem mjestu rođenja Milke Trnine, uz ploču koju smo postavili, uz rukavac česme na kojem je bio mlin, dakle drveni čardak u kojem je 19.12.1863. rođena velika Milka Trnina, koja je obišla svijet, koja je svojim glasom uvijek govorila da je Hrvatica, koja je pjevala diljem Europe i Amerike. I tako je Milka Trnina rođena u tom malom našem Vezišću, na kraju sela. Kao malenoj djevojčici umire joj otac. Imala je brata, ali je imala i ujaka u Zagrebu koji nije imao djece. I on je uzima na školovanje, dakle uzima djevojčicu od 6 godina kod sebe u Zagreb, Janku Jurković. Majka odlazi natrag u Požegu sa svojim sinom, dakle sa Milkinim bratom. I tako Milka kao djevojčica koja se školuje u Zagrebu, u toj školi otkrivaju kako ona je izuzetno talentirana i ima prekrasan glas, savršenoga sluha. Njezin ujak Jurković sa svojim suprugom nastavljaju školovati u Zagrebu i dalje u Grazu i u Beču. Milka Trnina više ne dolazi u Vezišće, ali posjećuje svoju majku u Požegi i svojega brata. Nažalost, niti Milka, niti njezin brat nisu imali potomaka. Ali u Požegi, u Požeškom muzeju, postoji jedna lijepa zbirka njezinih osobnih predmeta i mi smo puno surađivali sa muzejom grada Požege. I evo, ovo su paneli na kojima su te osobne stvari i osobni predmeti Milke Trnine sačuvani iza njezine smrti. Vrlo mlada Milka Trnina, putujući preko oceana na brodu u ono vrijeme oko 1900. prehladi se i dobije upalu mišića, živca na licu. Iza toga nikada nije zaista ozdravila i nije više mogla pjevati na način na koji je željela pjevati. Željela je da to uvijek zvuči savršeno. Vrlo mlada prestaje sa profesionalnim pjevanjem, ali već u to doba vrlo bogata. Toliko bogata, ali i toliko dobroga srca, jer je bila poznata kao dobrotvorka, ali nije željela da se to zna. Potajno je u jednom zagrebačkom restoranu bio otvoren jedan račun na koji su besplatno mogli jesti siromašni studenti pjevanja i glazbe. Nije se znalo da to ona